dođe. Gospodine Bože, sjeti se njegova imena. To ga je od ljudi primio, Boga i ga prepoznajemo i nakon njegove svjedočanstvo naše vjere uskrsnuće, blagoslivljam ovo mrtvo tijelo u ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Braćo, nitko od nas sebi ne živi, nitko sebi ne umire. Doista, ako živimo, Gospodinu živimo, i ako umiremo, Gospodinu umiremo. Zastavu Republike Hrvatske, znak trajne zahvalnosti za doprinos koji pukovnik Danijela Rehaka dao za domovinu i oružane snage Republike Hrvatske. Vidje se Bogu svemogućemu našega brata iz ovoga života pozvati k sebi.